Investitor koji iskreno vjeruje dugoročno u neki projekt, u trenutku kad ga prvi put kupi, on moli Boga da cijena krene prema dolje. Ali pazite, on dugoročno vjeruje u neki projekt. On moli Boga da kratkoročno cijena pada, da si popravlja cijenu. Jer zna dugoročno kad cijena ode gore da će još više novca zaraditi. Najgori su investitori za sebe. Investitori koji kažu ovaj projekt će dugoročno razvaliti, a onda su nervozni jer već sljedeći dan nije krenuo prema gore. Čekaj malo pa jer ulažeš u projekt na kojem ćeš biti jedan dan ili godinu ili sedam mjeseci ili nemam pojma koliko. Vidjeli ste i sami ako pratite ovaj kanal šta sam napravio u posljednje vrijeme na nekim projektima koji su imali pad da su ljudi rekli brate je ovo je izginulo. Izginulo. A ja sad u profitu na tim projektima. Zašto? Samo zbog discipline, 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 discipline i strpljenja i to vam je to.